Gospođo Badanjak-Pintarić, dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, lijepi pozdrav vama i svim vašim slušateljima. Evo, nedavno smo vas ugostili najavljujući festival Ars Organiciscije, to je bilo prošloga mjeseca. Kako je protekao taj festival? Bilo je krasno, uvijek je na Međunarodnom orguljaškom festivalu Ars Organiciscije puno publike, fantastičan program. Eto, unatoč kiši koja nas je uporno pratila, I još nas prati. još nas prati, ne posustaje, valjda hoće. Imali smo uistinu pune crkve, stvarno kao producentica i dio tima koji to sve skupa organizira. Mogu reći da sam jako zadovoljna sa 13. izdanjem i eto, već se ozbiljno planira 15. a 14. je već više manje složeno, ali o tome dogodine. To su zaista daleki planovi. Jesu, da. Evo, pa sada je pred vama prije tih dvaju izdanja Zrin festival, čijom ste također umjetničkom ravnateljicom. Po čemu se on razlikuje od festivala Ars Organiciscije? Zrin festival ima nekih dodirnih točaka, ali prvenstveno to je multimedijalni festival. Dakle, Ars Organiciscije je festival kojem promoviramo našu orguljašku baštinu i uglavnom se koncerti održavaju na orguljama, pa onda uz komorni ansambl uz orgulje, ili ako ne, onda su to posebne crkve gdje smo ili nekada imali orgulje, pa koncertom aludiramo na to da želimo ponovo imati orgulje. Uglavnom takva je situacija sa Ars Organi. A kod Zrin festivala multimedijalnim programom želimo promovirati bogatu kulturnu baštinu hrvatskog Pounja i Banovine i na neki način prizvati pažnju onih koji su zaduženi i koji su relevantni za to da se ta baština napokon krene očuvati, održati. Mislim, i u jako lošem stanju, uz 2 svjetska rata koja su tu prohujala i uništila puno toga. Ovaj Domovinski rat je dokrajčio sve što se valjda dalo. Ostale su ostaci ostataka još postoje, ali na nama je sada uistinu red da se primimo posla i da to zaštitimo, da obnovimo što se obnoviti da, a da se, pogotovo na Zrinu, na drevnom sjelu Zrinskih, po kojima su si Šubić i Frankopani i dali ime u ostalom, to se nekako čini mi se i zaboravlja u svijesti našega naroda. To je nešto čime se trebamo dičiti, u što trebamo uložiti da se očuva. Tamo su ostaci kule Zrinskih, tvrđave Zrinskih, tamo su gotički ostaci, odnosno ostaci gotičke crkve Svete Marije Magdalene, koji su donekle, nešto se na njima radilo, ali su ostali nenatkriveni krovom, pa to sad onda i što se napravilo propada, tako žalosno i zagledati. A u toj predivnoj prirodi već pomalo podivljalo je, ne pitamo i netaknuto je, nego već koliko se tamo zapravo život nije vratio još ni nakon tih groznih događaja iz 1943. pa onda i sve do danas zapravo nekako taj kraj vapi za našom pažnjom i vjerujem da će se, kako se trendovi mijenjaju, opet će doći do toga da će se ljudi vraćati u taj kraj, a taj kraj treba kao prvo infrastrukturu. Evo, mi smo nakon 5 godina najavljivanja i dolaska tamo na Zrin, radeći Zrin festival, samo jedne godine nismo otvorili. Evo, te godine kad nismo otvorili, čini mi se da je to nekako i urodilo plodom, taj jedan dišpet, da sad nećemo ići gore, jer gore nije bilo ceste. Pardon, nije se moglo uopće doći do Zrina i evo sada napokon, zahvaljujući Sisačko-moslavačkoj županiji, povučena je cesta iz Divuše do Zrina i možemo se lijepo normalno dovesti tamo i svi ljudi željni uistinu ljekovite i predivne prirode i nekih vlastitih spoznaja o vlastitoj kulturnoj baštini i povijesti. Sve vas lijepo pozivam 2. lipnja. Idemo svi skupa na Zrin, na otvorenje Zrin festivala, 5. Zrin festivala. Tamo smo uz ostatke Gotičke crkve Svete Marije Magdalene kao i svake godine. No ove godine u društvu Simfonijskog puhačkog orkestra Hrvatske vojske pod ravnanjem gospodina Miroslava Vukovojca Dugana. U slučaju kiše imamo opciju. Tada smo u Hrvatskom domu u Hrvatskoj Kostajnici, ali ja se nadam da ćemo ipak imati... Evo za sada prognoza kaže da će ipak biti lijepo. Da, prognoze najavljuju. U direktnom kontaktu sa gospodinom Bakulom i on veli da će biti
Ok, tamo smo u 17 sati, imamo uistinu bogat program. Važno je naglasiti da za našu publiku, zahvaljujući Sisačko-moslavačkoj županiji, imamo organiziran slobodni prijevoz iz Zagreba, kreće se u 2 sata, dakle u 14 sati ispred koncertne dvorane Lisinski u nedjelju. Vaše mjesto, ukoliko niste rezervirali, možete rezervirati ili u inbox Facebook stranice Zrin Festival ili kontakt obrazcem, a mnogi su upravo preko kontakt obrazca naše web stranice www.zrin-festival.com. Ima kontakt obrazac, samo ga ispunite i pošaljete i rezervirali ste si mjesto. Usput stajemo i u Velikoj Gorici jer se pokazalo interes, i u Sisku smo u 3 sata skupljamo publiku ispred glazbene škole i onda putem kroz Petrinju i Hrvatsku Kostajnicu gdje je zadnje stajalište, po potrebi stajemo, skupljamo svoju publiku, idemo na Zrin. Evo, to je zaista korisna informacija, autobus će, pretpostavljamo, i vraćati kasnije u Zagreb. Istom rutom, no doduše ne odmah nakon programa u Zrinu, jer tamo smo 1,5 sata vremena na koncertu, razgledavanju svega vrijednoga što se može razgledati i onda se zapravo upućujemo natrag, ali zastajemo u Hrvatskoj Kostajnici gdje u 19:30 u hotelu Centralu, njihovoj krasnoj dvorani Zrinski, imamo jednu glazbeno-poetsku večer Zrinu u spomen. Na tom večeri promovirat ćemo zbirku pjesama Nikole Kristića Daleke blizine i zapravo jednu jako, jako lijepu, zanimljivu, opuštenu, rekla bi klubsku atmosferu očekujemo te večeri. Nećemo onako smjestiti publiku kao što uglavnom očekuju, nego će si ljudi moći naručiti piće, dići prošetati. Dakle, jedna vrlo opuštena takva atmosfera za koju će biti zaslužni uz Nikolu Kristića koji je autor zbirke, Ines Konjevod, profesoricu koja će nešto reći o samoj zbirki, i Ana Paola Strugar na flauti, Krunoslav Gospodarić na klarinetu, Zvonko Lendrec harmonika, Josip Citanović klavir i amatersko kazališna skupina Udruge mladih Invictus iz Hrvatske Kostajnice. Evo pa poslušajmo sada Simfonijski puhački orkestar Hrvatske vojske koji će i otvoriti festival u izvedbi skladbe Zagorske slike Davora Bobića, ravna Miroslav Vukovojac Dugan.
Simfonijski i puhački orkestar Hrvatske vojske pod ravnanjem Miroslava Vukovojca Dugana slušamo u izvedbi skladbe Zagorske slike Davora Bobića. S nama je i dalje muzikologinja Valentina Badanjak-Pintarić, uz koju najavljujemo ovogodišnje izdanje Zrin festivala. Gospođo Badanjak-Pintarić, evo već smo rekli što pripremate za otvorenje. Za kada su zakazani preostali koncerti, tko će se sve kakvim programom predstavljati? Dakle, cijeli festival traje kroz taj tjedan od 2. do 9. lipnja, ali ne dan za danom. 4. lipnja smo, dakle, nakon Zrina, nakon otvorenja, u utorak se družimo 4. lipnja u Komarevu, u Župnoj crkvi Svete Katarine. U 19 sati ćemo ansamblom Procento zapravo obilježiti 230 obljetnicu te župe prvim koncertom klasične glazbe u tih 230 godina. Prekrasan program su pripremili. Eto, vjerojatno ste čuli za ansambl, iako je to i novijeg datuma ansambl, ali čine ga Dani Bošnjak flauta, Aleksandar Jakopanec viola, Jasen Čelfi violončelo i Domagoj Terzić povijesna gitara. Zatim smo u četvrtak, 6. lipnja u Topuskom. Prošle godine smo otvorili u Topuskom, a ove godine, i to sjajnim koncertom Hrbe, ove godine u Topuskom imamo 2 događanja. U Top termama u Topuskom imamo otvorenje izložbe Pulsa Moslavački štrk, a onda nakon toga u 20 sati prošetat ćemo se do Župne crkve Pohoda Blažene Djevice Marije, gdje ćemo poslušati Hrvoja Pintarića na rogu i Hrvatski gudački kvartet. U petak, 7. lipnja, smo u Sisku, u 19.30 u Velikom Kaptolu. Promoviramo knjigu Krešimira Regana i Vlatke Dugački, zapravo 2 knjige, Historiografija o Zrinskima i Hrvatski povijesni atlas. Zgodno je reći da su autori koji će promovirati knjige upravo za Hrvatski povijesni atlas nedavno nagrađeni nagradom za promoviranje povijesti, nagradom Vjekoslav Klajić. Vrlo smo aktualni. Zatim vikend provodimo na Banovini 8. lipnja, u subotu smo u 19 sati u Župnoj crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Gorama, to je ona lijepa nova replika stare templarske crkve. Tamo ćemo poslušati Krešimira Lazara na violončelu i Krešimira Hasa na čembalu, a u nedjelju 9. lipnja završavamo festival u 19 sati u Župnoj crkvi Svetog Antuna Padovanskog u Hrvatskom Čuntiću, prekrasna crkva sa preljepom akustikom, i tamo će nam svirati Abdulaziz Husein i Ante Krpan, obojica na klarinetu. Evo, posebno su zanimljive lokacije na kojima se programi festivala održavaju. Koliko je to organizacijski zahtjevno za vas? Pa čujte, to je sad već 5. festival i sad je već puno lakše, već smo se i uhodali. Da, i kontakti su se nekako ostvarili, to su sad već više od kontakata i ozbiljna prijateljstva i suradnje su iz toga svega iznikle, i svakako moram naglasiti da su svi župnici na vrata čijih crkvi smo pokucali uistinu vrlo dobre volje i jako su sretljivo reagirali, i zato se u neke crkve jednostavno i vraćamo. Najradije bi se uvijek vratili istima, jer jednostavno evo, ove godine nismo u Viduševcu, lani smo bili u Gornjem Viduševcu, prekrasno je bilo na koncertu Kamerata Garistin. Jednostavno ne možete se svake godine vratiti na istu lokaciju, treba i neke druge lokacije obići, ali evo, krasni ljudi, krasna priroda, uistinu odlična publika, veliki interes publike. Jednostavno čini mi se da smo ovim festivalom pun pogodak zapravo napravili, i evo, sada se zapravo Hrvatska udruga Ars Organizacije, koja organizira i ovaj festival i festival Ars Organizacije, nekako već i širi programski i definitivno je usmjerena na dakle, očuvanje naše kulturne baštine, pa smo sada, znači, uz baštinu Zrinski i uz našu orguljašku baštinu i festival drvenih kapela pokrenuli. Od ove godine ide, tako da zaista smo, mislim, izabrali dobru nišu za baviti i promovirati na najljepši mogući način našu kulturnu baštinu. Jeste li lako dogovorili suradnje s glazbenicima? Jesu li otvoreni za ovakve vrste suradnji?
Da, zaista u smislu dogovora, bilo programa, bilo lokacija, nema nikakvih problema. Problemi su samo to sve skupa isfinancirati. Ovo sve drugo ide vrlo glatko. Ljudi su jako zainteresirani, pa evo i autori ovih knjiga. To su sve kontakti preko Facebooka, nekakvi dosta neformalni iz kojih se onda rađa ne samo jedna suradnja, nego i prijateljstva i planovi za buduću suradnju. Isto tako i sa kolegama muzičarima s kojima već dugo godina i preko festivala Ars Organizacije komuniciram i surađujem i uvijek su to zapravo, sad se već događa to da se bira iz ponuđenog, jer kroz godinu stigne toliko ponuda od naših umjetnika i ne samo naših umjetnika koji su željni i zainteresirani predstaviti se i nastupiti na festivalima, da evo zato je već puno lakše nego na početku. Evo pa u najavi predstojećeg možemo se osvrnuti kratko i na prethodno, odnosno posljednje izdanje. Kako je ono proteklo? Bilo je jako lijepo. Prošlo izdanje je bilo posebno utoliko što prvi put nismo otišli na Zrin, kao što sam spomenula, malo iz jednog dišpeta, malo iz jednostavno potrebe da nekako stavimo na prvo mjesto umjetnost i kulturnu baštinu, a možda malo ne samu lokaciju Zrin, jer Zrinski su ostavili na jednom velikom području te svoje tragove i to vrijedne tragove, pa eto baš taj koncert otvorenja u Topuskom, koncert Hrbe je bio fantastičan. Zanimljivo još prošla godina je bila zanimljiva i po tome što smo napokon uspjeli organizirati i snimanje programa, tako da imamo nekoliko zanimljivih. Pokrenuli smo YouTube stranicu Zrin Festival, pa možete pogledati neke video uratke od prošle godine. Naš snimatelj i montažer Vjekoslav Akrap, to je fantastičan posao odradio i eto, jako mi je drago. S tim smo zaista opet podigli ljestvicu, jer drugačije raditi promociju festivala i najave festivala i sve drugačije kad vi imate i taj video materijal, ili ipak slika puno govori. Evo, rekli ste već da najavljujete, da planirate i ne ovo naredno, nego ono nakon toga izdanje festivala. Znači li to da je naredno izdanje zaista već i definirano? Ne, nije definirano, to je samo lista želja. To je samo lista želja, a definira se tek kad se financije izdefiniraju, tako da do zadnjeg časa, nažalost, počesto ta lista želja ne bude definirana, ali da, nekako planski je program smješten u vrijeme i prostor. Evo pa i nakon što ovaj festival završi, bit ćete uključeni u organizaciju još jednog festivala. O kakvom je festivalu riječ? Pa da, festival drvenih kapela Sankta Barbara je baš nekako moja osobna vizija i želja koju već 10 godina radim na tome, i u okviru 5. Ars Organizacije kada sam tražila neka sredstva Hrvatsku turističku zajednicu i nešto dobila, ali premalo nažalost da bi se mogao cijeli festival pokrenuti, onda smo ta sredstva nekako iskoristili da bismo u okviru festivala Ars Organizacije promovirali jednu preljepu drvenu kapelu u Staroj Drenčini i tamo se održao jedan program, vrlo uspješno, no evo od tada tinja u meni da bi to bilo, da je to nešto uistinu potrebno, a s mojim preseljenjem iz Siska u Veliku Mlaku u ulicu Svete Barbare, u kojem je doslovno u ulici jedna od naših najvećih drvenih kapela Svete Barbare, baš u Velikoj Mlaki, evo ta ideja je bila već sad nadohvat ruke i vrlo brzo sam i dobila ključ i uključila se u rad župe i eto mogu zapravo kad god hoću ući u samu kapelu i to je bio veliki poticaj i baš kao prst Božji, evo sad izvoli sad je zaista posla. Vrijeme. Da, tako da evo zahvaljujući gradu Velika Gorica koji ove godine i prepoznao taj projekt i podržao ga financijski da se može planirati festival, mogu najaviti da od 7. do 14. srpnja pokrećemo prvi festival drvenih kapela Sankta Barbara. Otvaramo ga koncertom ansambla Ars Longa, baš u kapeli Svete Barbare, po kojoj smo i nazvali festival, a onda ćemo kroz tih tjedan dana predstaviti nekoliko
preljepih kapela na području Turopolja, Pokuplja i Posavine. Zapravo više ćemo ove godine se držati Turopolja i Pokuplja, ali je u planu da ih predstavimo znači na svim područjima gdje ih imamo. I zanimljivost tog festivala je da zapravo kako se radi o malim prostorima, drvenima, dakle koji imaju drugačiju akustiku od crkava i nisu toliko akustički moćne i nisu toliko velike da bi mogli sad planirati neki program za veliku publiku. Zapravo se svi koncerti uživo prenose putem društvenih mreža preko interneta. To je plan da se na taj način uistinu promovira naša kulturna baština, vrlo vrijedna, znači kulturna baština, prekrasne su te drvene kapele i puno ljudi zna kako izgledaju izvana. Provezli su se, ali nisu nikad zavirili kako izgledaju iznutra. One su uglavnom oslikane skroz iznutra to drvo i sve imaju prekrasne oltare ukoliko nisu opljačkane. U međuvremenu je negdje i to slučaj. Jako zanimljivi, vrlo mistični prostori na tim bregima koji su od drevnih vremena bili sveta mjesta. A sad su one kao krune postavljene. Predivno nešto. I eto, jedan program koji je vrlo osobit, u kojem nećemo predstaviti isključivo glazbenike stare glazbe i klasične glazbe, ozbiljne glazbe, nego eto, mogu već sad ukratko najaviti da ćemo slušati i Andreja Grozdanova na akustičnoj gitari, i to u kapeli Svetog Jurija u Lijevim Štefankima, koja je iz 1677. godine. Predivna je iznutra, stvarno. Evo, kad je Andrej vidio fotografije, a svima sam im poslala fotografije da ih malo za motivaciju motiviram, pa je odmah odgovorio da moramo snimati DVD, da je to mjesto za snimati DVD, zaista nešto posebno. Pa onda evo planiramo u Pleškom polju u kapeli Ranjenoga Isusa Anabelu Barić i Erazema Grafenauera na Teorbi ugostiti, u kapeli Svetoga Marka Evanđelista u Zagrebu Josipu i Franju Bilića, u Svetog Antuna Padovanskog u Gustelnici. To je kapela koju je, za razliku od ovih ostalih kapelica koje su sve radili naši domaći majstori, nju je radio Bole i napravio je sasvim drugačija, ona je uska, elegantna, drugačija, uistinu posebna, i zovu ju čak i drvena katedrala, i u njoj će nam Branko Mihanović, naš oboist, svirati 12 Telemanovih fantazija. To će biti fantastično. I tako je, sad da ne predstavljam baš cijeli program, za to će, nadam se, biti prilike. Eto, Kamerata Garestin, moram njih spomenuti, oni će u Sisku, u Drenčini, zapravo mislili smo u Starom Brodu, tamo imamo krasnu kapelu koja je obnovljena i za tu restauraciju dobila nagradu Europa Nostra, ali skroz uz cestu i buka nam je, tako da smo ipak smo u Drenčini, onoj lijepoj Svetog Ivana Krstitelja. Zanimljivost programa je i da u Gladovcu Pokupskom u kapeli Presvetog Trojstva ispred kapele imamo Dubrovka Lepena na didgeridoo, svjetski broj 1 didgeridooist u predivnoj šumici, samo neočekivano na tom bregu, na Proplanku imate jednu preljepu kapelicu, eto, gdje ćemo poslušati didgeridoo. Odlično mjesto baš za takav program. Jedan skroz poseban program koji je više namijenjen nekako za promociju kulturnog turizma i naših umjetnika i cijelog tog prostora, nego isključivo kao festival klasične glazbe. Evo pa, gospođa Badanjak-Pintarić, zahvaljujemo na gostovanju u svijetu glazbe i želimo, evo, prije svega uspješan Zrin festival, a onda i dalje tako. Hvala vam najljepša, vidimo se na Zrinu. Svakako. Cijenjene slušateljice i slušatelji, bila je ovo muzikologinja Valentina Badanjak-Pintarić, umjetnička voditeljica Zrin festivala koji se otvara ove nedjelje. Evo, još jednom ponavljamo, u nedjelju u 14 sati ispred koncertne dvorane Vatroslava Lisinskog kreće autobus za koji se možete predbilježiti i na njihovoj internetskoj stranici.